Izvanredne turističke rezultate od početka godine za Šibensko-kninsku županiju predstavila je danas direktorica turističke zajednice Željana Šikić na radnom doručku u restoranu Pellegrini. Znači, u prvih 7 mjeseci ove godine zabilježeno je 538.171 turistički dolazak, što je 17% više nego u istom prošlogodišnjem razdoblju. Od toga domaći gosti 85.223, 11% više, stranci 452.948 dolazaka, što je 18% više nego u prvih 7 mjeseci prošle godine. Kad promatramo noćenja, 3.097.107 noćenja, odnosno 13% više u odnosu na proteklu godinu. Tradicionalno najposjećenije turističko odredište i ove godine je Šibenik, gdje je u 7 mjeseci zabilježeno 713.102 noćenja. Slijede Vodice sa 712.905, odnosno 21% više. Iza toga Rogoznica 15% više i Primošten 14%. Sve bolje turističke rezultate pokazuju odredišta šibenskog zaleđa, poput Skradina, koji je ostvario 56% više nego prošle godine. To je u ukupnom udjelu nešto manje, ali postotak je zavidan. Ja bih još samo istakla porast sa dalekih tržišta, konkretno evo naglasit ću Južnu Koreju. Kod njih smo ostvarili povećanje od 42% u dolascima i 28% u noćenjima. U Šibensko-kninskoj županiji imamo cirka 13.000 ležajeva u hotelima i cirka 14.000 ležajeva u kampovima i negdje 65.000 u privatnom smještaju. Evo, ovo što smo napomenuli pred nama su, čini mi se, siguran sam, u stvari svijetla vremena što se tiče turizma. Svake godine zadajemo sami sebi jednu letvicu sve visočije, ne znam, prošle 10-11%, sad ove smo već negdje na 18%, vidjet ćemo još do kraja sezone, ovaj 7. mjesec, 8. je udarni, 9. je kvalitetan, 10. isto tako i bit će nam u svakom slučaju rekordna godina. Uz dosadašnje rezultate koji najavljuju i rekordnu turističku sezonu, predstavljena su i 3 promotivna filma koji su prijavljeni na istoimeni festival.